Ovako je to izgledalo prošlog petka na zagrebačkom glavnom trgu. To je inače infuzija ili kateter. Ja ću vratit ševu u šumu. Evo ga, tu piše. No vratimo priču nekoliko dana unazad. Katici i Jeleni danas je posljednji dan prakse u sklopu njihovog srednjoškolskog obrazovanja. Završetkom srednje škole postaće primalje. Lijevom rukom glavicu guramo u fleksiju. Na pravom porodu je to bilo drugčije. Ja sam bila uzbuđena, trčala sam, profesorica mi je navlačila rukavice, ajde Katica, ideš poroditi. Porodila sam pravo dijete i to je bio jedan prekrasan osjećaj. Bila sam uzbuđena cijeli dan zbog tog i zapamtila sam čak sve o tom djetetu. Znači, zvaće se Niki, bilo je tad teško 3 kile, bio je dugačak 50 cm. U učeničkom domu za primalje u Zagrebu Katica je provela posljednje 4 godine zajedno s još 100 djevojaka iz cijele Hrvatske. S Jelenom je posljednje 2 godine cimerica. To je naša soba. Tu nas je 4 u sobi. Tu su naši kreveti, ormarići. Imamo sve što nam treba u biti. Imamo veliki stol gdje možemo učiti. Velike ormare gdje nam stvarno sve stane. Ovaj tjedan drugčije brige za Jelenu i Katicu. Kao i kod većine ostalih maturanata, u tijeku su posljednje pripreme oko najluđeg dana. Što obući i kroz koji slogan najbolje predstaviti svoje buduće zanimanje. Dvoumili smo se između dođe kod mene na preporod i svaka primalja traži svog doktora. Ok, ajde čekaj, ajde na roze sloje, roze majke. Dođi kod mene na preporod, stisni pa vrisni, a ono mi primamo od 0 do 24. Da, kako oni mogu imati seksom do rađaone? Ali to je dvosmisleno, znači mi primamo, ali mi stvarno primamo bebe do 0 do 24. Ja jedva čekam Norijadu, cure. Znači tu se cure pripremaju za Norijadu sve. Evo. Na početku je bilo jako teško, a sad je dobro i teško je otići. Stvori se nova obitelj. U početku svakome je teško, ali kasnije se teško razdvojiti. Samanta, Valentina, Mateja i Petra obavljaju posljednje pripreme uoči odlaska na Zagrebački trg. Nalazimo se sa razrednicima na trgu i onda idemo svi zajedno na Bundek, svi maturanti. Cure, gdje idemo sad? Na trgu. A što je na trgu? Norijada. Prava Norijada. Na Britancu 11, a leto. Na trgu nas čeka kod konja. Unatoč kiši koja je padala, to nije spriječilo pojedince da se osvježe u Manduševcu. Oni koji su ipak odlučili ostati na suhom, bavili su se nešto drugčijim aktivnostima. Slažemo bambus! Završeno je! Bili smo pred školom, pa sad malo na trg, pa na Bundek. Nakon jaja, brašna i kupanja, maturanti su s pratnju policije, zaštitara i hitne pomoći krenuli prema zagrebačkom Bundeku. Kako ste? Iz Dubrave, iz prehrambene. I kakav je plan za danas? Ić na Bundek! A poslije? A poslije! I sami vidite da je atmosfera je odlična, još nije bilo nikakvih incidenata za sad. Primalje, primalje, primalje! To za vas znači Norijada. Opijanje! Ne, ne, ne! Završetak uspješne školovanje! Mene Norijada znači završetak jednog djetinjstva, ne samo školske godine, nego cijelog jednog djetinjstva. A koji su planovi za dalje? Jedna su planovi, druga su mogućnosti. No planove za budućnost neki su već razradili. Medicinu, to mi je prvi izbor.
imaš i pravo i tako nešto. Možda ću ići raditi, možda dalje na specijalizaciju ići još. Neće biti fakulteta, vjerojatno će biti burza. A za šetak srednje, nema više obaveza, nema ničega. Ništa, bol me briga. Organizatori napominju kako je ovo jedna od najmirnijih norijada. U brojkama bi to izgledalo ovako. 30 maturanata potražilo je liječničku pomoć, 20 ih je privedeno, a na cijeli dan vezano za maturante, grad Zagreb je utrošio 200.000 kuna. U kojem se geološkom razdoblju pojavio čovjek? A, ovo znam. No odmora za Katicu Jelenu nema jer je ovog tjedna počela državna matura. U Hrvatskoj će ove godine pisati oko 30.000 maturanata. Uz stroga pravila i činjenicu da se za njihovo mjesto na fakultetu natječe još 50 drugih učenika, stres je i više nego prisutan. Danas imamo ispit iz biologije, pišemo 135 minuta i nadam se da će dobro proći. Maurus, tu sam. Petraš, tu sam. Nama se Cure, kak je prošla? A ono šta da ti kažem, morali smo znati koliko krava ima želudaca. Pa dobro, što očekujete, prolaz ili? Pa naravno da očekujemo prolaz, mislim s obzirom da je bilo i dosta teško. Za maturante će to biti zadnje bezbrižno ljeto, jer već od jeseni neke će ih dočekati fakultetske obveze, a neke potraga za poslom.